Z našeg kraja. Zbog posljedica pandemije koronavirusa ova će godina u mnogim dijelovima gospodarstva ostati zabilježena kao razdoblje stagnacije. Upravo zbog toga nemalu je pozornost privukao projekt grada Vrbovskog kojim se proljetos na području uz rijeku Kupu krenulo u obnovu nasada krumpira. Može li ta obiteljska inicijativa nakon jesenskog prikupljanja uroda prerasti u dugoročni program razvoja poljoprivrede, saznao je Nenad Lučić. Obnavljanje nasada krumpira na području grada Vrbovskog nije bio samo logičan odgovor na gospodarske posljedice pandemijske krize, jer brojke koje nudi gradonačelnik Dražen Mufić najavljuju nastavak započete priče. Mi smo na 3 hektara od 6 tona sjemenskog krumpira dobili više od 100 tona konzumnog krumpira, od koja su 4 šlepera završila u Lici. Tamo će biti sortiran, prodan i za taj iznos ćemo mi imati osiguran sjemenski krumpir na proljeće za nastavak ovog našeg projekta i za podjelu krumpira našim građanima, jer je interes da se vratimo poljoprivrednoj proizvodnji. A radi te proizvodnje, podsjeća gradonačelnik Mufić, već ove godine započela i nabava poljoprivredne mehanizacije, jer radi se o jednom dugoročnom poslu. Dakle, ako kupite jednu frezu ili kupite plug, onda ne očekujete da će se to isplatiti u jednoj godini. Iako bi mogao reći iz ovih uroda koji su bili ove godine, da će se to gotovo na razini jedne godine postići. Osim gospodarsko-razvojnih, već ove godine su vidljivi i socijalni efekti projekta. Više od 20 tona krumpira će biti donirano najpotrebnijima s područja i naše županije, našim građanima, ustanovama, a i van područja županije. Nakon svega, jasno je da i krizna vremena mogu biti poticaj razvojnim razmišljanjima, a možda i razlog da primjer iz Vrbovskog slijede i drugi.